ispravna poruka za dijete bi bila izgled je važan u jednoj mjeri. Nikako nije najvažniji, nikako nije presudan. Što bi dijete očekivalo da bi se promijenilo s tom operacijom? Je li bi to bilo samo uho pa bi se donekle bolje osjećalo oko tog uha? Ili dijete ili mlada osoba kasnije, adolescent, mladi odrasli, je li misle da će to promijeniti cijeli njihov život? Da nikad s takvim nekim nosom, uhom, grudima neće naći partnera, neće naći posao, neće imati love, neće imati prijatelja, jer ako je to očekivanje osuđeno na propast.